životinje projektiramo da bi bile dugovječne. Svima je jasno da je riječ o velikom trošku i da je pogreške ponekad teško ispraviti. Zato proces od planiranja i izmjere prostora pa do stavljanja zadnjih detalja treba ozbiljno shvatiti i posvetiti mu vremena. Ovu kuhinju, koja zajedno s blagovaonicom ima 30 kvadrata, upravo smo završili. A projekt koji vam može poslužiti kao inspiracija je tekao ovako. Riječ je o adaptaciji starog stana gdje smo srušili zid kojim je kuhinja bila odvojena od dnevnog boravka. Time smo dobili prostrani open space. To je recimo zahtjev koji naši klijenti često imaju kada su slične adaptacije u pitanju. Mogla bih reći da smo ovdje imali slobodne ruke. Jedino što je klijent tražio je da osmislimo luksuznu, reprezentativnu kuhinju, a to smo i postigli. Ne moram vam ni reći da me takvi projekti najviše vesele kada nam klijenti u potpunosti vjeruju. Uz otok smo smjestili i dva barska stolca za brze obroke te dobili dovoljno mjesta za veliki blagovanski stol, pa su sve funkcije zadovoljene. Minimalizam bez dodatnih ukrasa, ono je što ovu kuhinju čini luksuznom. Ovdje ona izreka manje je više doista dolazi do izražaja. Antracit sam po sebi budi onaj wow efekt, pa smo kombinacijom materijala dobili dobro usklađenu cjelinu. Pri odabiru materijala smo vodili računa da je ipak riječ o open space-u i da na kraju moramo imati skladnu cjelinu. Kuhinju smo s dnevnim prostorom povezali ovom velikom bibliotekom duž cijelog zida. Materijal koji smo koristili isti je kao onaj korišten u kuhinji. Slaganjem obloga na gerum dobili smo čiste i nevidljive prijelaze. U ovoj kuhinji je zanimljivo da mjesto za brze obroke nije smješteno uz otok, već kao što smo ranije spomenuli, nalazi se u produžetku radne ploče u kuhinji, što je po meni puno praktičnije. O materijalima koje smo koristili reći će vam Mladen. Kada govorimo o kuhinjama, razmišljamo o estetici, ali i o praktičnosti. Tu su nam idealne kompakt ploče, a u posljednje vrijeme izuzetno popularno rješenje. Kompakt ploče su od svojih svojstava izuzetno otporne, otporne na grebanje, otporne na sva sredstva na čišćenje, otporne na vlagu, samim time idealne za primjenu u kuhinji. Zbog svojih tankih linija, 12 ili 13 mm debine, jako su i estetski lijepe, ali i vrlo su nam zgodne i praktične, pa kao što smo ih u ovom primjeru, možemo ih koristiti kao zidnu oblogu ili kao klupčicu ispod prozora. Otok je predviđen za pripremu jela, pa smo logično ovdje smjestili štednjak s integriranom napojem. Sva kuhinska pomagala sakrili smo u ormariće i doista nema potrebe da su izloženi. Samo aparat za kavu koji će vlasnici svakodnevno koristiti postavit ćemo na vidljivo mjesto.